Dobrodošli na YouTube kanal Gordana i Dražena. Uživajte u našem novom videu. Kao što smo najavljivali, evo došlo je vrijeme konačno da radimo dječju hranu. Imam pred sobom vrećicu od pola kila čokolina. To je inače midi pakiranje. Znači ovako, ne može živjeti bez čokolina. Ovo je idealno pakiranje za tebe. Jer u svakom trenutku imaš dovoljno zaliha koje će zadovoljiti tvoju želju za najfinijim čokoladnim okusom sa žitaricama. Ako svoje zadovoljstvo želiš podijeliti sa sestrom, djevojkom, dečkom ili najboljim prijateljem, u ovom pakiranju ima dovoljno za dvoje. Dakle, kao što mnogi znate, to je čokolino, Podravkina hrana, odnosno proizvod Podravkin. Inače, njegov zaštitni znak je mali medvjedi čelinom. Medo! Da. A čokolino je više od obroka. Uz njega ćete rasti, ali ga nikad nećete prerasti. Jer jednom kad ga probate, znate da je to ljubav za cijeli život. Medo! Osim što je tako fin i ukusan, u sebi krije pravo blago sastojaka. Sadrži 7 vitamina, najneophodnijih za zdravlje i razvoj dječjeg organizma. Odličan je izvor proteina, potrebni za normalan rast i razvoj kosti kod djece. Lako je probavljiv energetski obrok, savršen za sve koji su aktivni tijekom dana. Čokolino je okus koji nas prati generacijama. Zahvaljujući finim pahuljicama s dodatkom čokolade, koje se u kombinaciji s mlijekom pretvaraju u ukusan i hranjiv obrok. A radi se na sljedeći način. U 200 ml prokuhanog i na 50 stupnjeva ohlađenog mlijeka umiješajte 5 velikih žlica pahuljica i ukusan obrok je pripremljen. Djetetu ponudite uvijek svježe pripremljeno čokolinom kao zamjenu za jedan mliječni obrok. Važno je pridržavati se upute o pripremanju obroka. Evo. Medo, čepapati čokolino. Evo, sad ću ja polako ići prema kuhinjim. Da, šta da vam ja sad drugo kažem. Gordana mi je iščupala iz usta jedno, dvije, tri rečenice. A bože moj. Da, ja sam čokolino jeo dok sam bio klinac. I ja isto. Šta drugo reći? Ja se sjećam, nemojte me hvata za riječ, ali koliko se ja sjećam, moja mama je meni kupovala, mislim da je bilo i po 5 kila i po, da je to bilo i u velikim kutijama i u malim kutijama. Jedino kaj sam volio, to sam si volio radi čokolino, ali baš na gusto. Neko radi na mekano, neko na gusto, mislim na rijetko ili na gusto, ono kao žgance, eto, da vam budem kratak i jasan. I stvarno od svoje, mislim, 7. godine, sad me tu isto nemojte vatat, bome, evo do sad nisam jeo i sad kako dolazi nam naša lijepa bebica na svijet, eto kad bebica završi sa prehranom majčinog mlijeka, onda će početi papati čokolino, naravno, tu će biti i kašica, dobro, nećemo baš iz trgovine kupovat, jer ne znamo koliko je to za dijete zdravo i koliko nije, jer te kašice su manje više pune konzervansa, ali tu ćemo onda mi probat napraviti kašice na prirodan način u obliku smutija, planiramo kupiti blender, pa ćemo onda raditi tipa ono, ne sad što neki rade ono da se to ne može piti ili jesti, ali recimo onu kombinaciju
baza je uvijek voda radi množa u blenderu. Ono, banana, naranđa, ne znam, kiwi, tako neke stvari. Pa možda nekad i... jabuka. Jabuka, naravno, jabuka također, kruška, grape, evo sad mi je došlo, ali to ćemo sve vidjeti tokom kad za to dođe još vrijeme. A za početak ćemo, evo... A i kao što znate, ima i čok ovaj Podravka u svom asortimanu, znači hranu dječje kao što je čokolino, medalino, vjerojatno sam ja poznato, fruktolino, keksolino, isto sa tim svim mogućim i nemogućim nazivima. I ima recimo i linolada, kao što je mnogima poznato, namaz. Da, i to ćemo snimati. Isto različitih okusa imam. Da, i to ćemo isto snimati, eto. A sada idemo polako prema kuhnji. I idemo kuhati, odnosno kuhati mlijeko. Da. I onda pripremati sam moj. Da. I vidjet ćete probu tog čokolina. Ali prije svega, još tu, dok smo tu, ovo ću još odmaknuti, ali mi se neće odmaknuti kako trebam. Pa moram... A mi smo, gledaj, tu ti nekakva strelica. Ne, to je strelica za nešto drugo. A probaj. Ne mogu to kidati. Je li to možda ono na patent? Da, ono... na zip. Ali moram prvo ovaj gornji dio maknuti. A sad mi se to... Ako da probaš? Čekaj, ima ono tu svoje ima, ali ne znam zašto se kidat, nekako je čudna vrećica. Probaj tu gdje se otkinula, pa probaj s te strane ući, možda je ono... Eto, dragi moji, dok se moja draga... Dakle se moja draga da. Muči ne može sa se čoko tako čoko, jer, sa čoko čokolinom. Jer je gore zatvoreno. Evo ga. Evo ga, uspjela. Uspjela je. Uspjela sam, evo ga. Jel isti miris ko nekad? Malo su ga promijenili, ali bože moj, kaj tako drugo velimo. Ništa, evo, mi se vidimo u kuhini. U kuhini, kaj što bi rekla moja Gogica, u kuhni. Se mi lijepo vidimo. Evo, ja ću sad. Tako je. Mikrofon. Nemoj da zaboraviš kako se nosi mikrofon. Već dugo nismo imali mikrofon na sebi. A mi se vidimo u kuhinji, što bi rekla moja Gogica. Evo ga. Tako. Evo nas u drugom dijelu. Da. Gordana je metnula grijati mlijeko i sad ćemo gledati kako se radi čokolino. Evo ga, jedna zdjelica manja vam treba, koju je pritom i dosta lakše nositi. Dobro, mislim kako imate, sad ne morate imati ovako kako ja imam, ako nemate. O, to je obična rosmarina zdjelica kao što vidite, evo ga. Da. Evo ga. E sad idemo stavljati. Sad će Gordana, ja ću zoomirati sliku kako ona stavlja. Znači ide jedna. Dvije. Naravno, dok Gordana stavlja. Tri. Dok stavlja Gordana čokolinovu zdjelicu. Četiri. Mi do tad grijemo mlijeko na određenu temperaturu. Pet. Mlijeko se mora prokuhati i onda se polako dodam. Evo ja sam dodala 5 žlica čokolina, ovo ostalo ide sa strane. Uvijek kad nešto radite, uvijek vam se desi mali kvar da prosipate iz tanjurića, zdjele i tako. Ali uvijek se to da sanirati. Evo ga. Znači sad dok se mlijeko grije ili prokuha, što bi Gordana rekla. Ne, prokuha, mora prokuhati i ohladiti se na 50 stupnjeva.
znati. A po čemu ćemo mi to znati, Gordana? Pustit ćemo da se jedno 10 minuta ohladi. Sad čekamo da mlijeko zakipi. Tako je. Eto, šta drugo reći, eto, malo ćemo ponoviti stvari iz prethodnog videa. Ja kao klinac sam najviše volio jesti čokolinu, to mi je bila najdraža hrana. Ne znam šta je Gordani bilo najdraža. Pa, ja sam zapravo sve više manje jela. Pa dobro, ako je u pitanju slatko, a to je i slatko i zdravo. Pa dobro, čokolina, onda dosta ovih namaza različitih slatkih, dobro, tad još dobro linolada, gdje tek prije nekih, ne znam koliko vremena došla. Pa i skupljalo se ono, kako se, kad znate da su se za kalendare razne skupljali ovoga, su sličice bile ili što, uglavnom znam da se skupljalo i da se tako kalendare dobili. Da, ja sam od životinskog carstva skupio one čokse, pa album, pa one sličice lijepio. To je nekad bilo hit. Evo, kao što i sami vidite, znači, vidimo da se pari, znači, dolazi do samog zagrijavanja mlijeka ili mliječnog proizvoda, kako ko kaže. I sada čekamo da mlijeko zakipi. Eto. Što drugo reći? Kao što se ja mislim. Jesmo mi najavljivali u jednom videu da ćemo isprobavati čokolinu? Mislim da nisam, da smo na početku spomenuli da smo najavljivali da ćemo probavati dječju hranu općenito. I kašice i to, ali nismo rekli ono konkretno što, sad smo tek počeli sa konkretnim što dok smo čokolino ovoga. Da. Eto, kao što i vidite, pošto je mala teča, brzo će zakipiti. I što Gordana kaže, moramo spustiti temperaturu ponovo da bi mogli... Da. A da li ti misliš da će to biti za 2 tanjura? Pa kad nisi rekao da ću samo ja jesti. Pa ja sam tu shvatila tebi da ćemo prezentirati, ali da ću ja jesti, da ćeš ti snimat. Okej, okay, dobro, pardon. Ja sam tako shvatila, okay, okay, da ne znam kada ti mislio. Mislim ćemo se ugrebi, da ne znam. Je li imaš krpu s tim ćeš to pomaknuti? Nek to još malo kuha sad na ugašenom. Jer ugasila sam ga na to... Aha, stvarno ćeš kuhat na ugašenom. Sa jacom. Da, kao što sam. Pa je ovoga... Ja ti ću ja kuhati. Ili skuhati. A ja sam mislila da ćemo zajedno papati. Pa dobro, mogu... Onda još moram podati mlijeko. Mlijeko je tamo. Gdje? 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 Samo malo ljudeki, ja ću probati da držat kadar. Probat će zadržat kadar i probat će se provući do frižidera. Još ako je prvo mlijeko, bit će mi dobro. Je. Prvo mlijeko. Eto, ljudaki. Da, evo samo malo. Polako imaš, da sve imaš vremena. Nemam više. Polako. Tako malo se... A dobro, ljubice, gledaj, imaš vremena, ajde. Ne da imam ili nemam vremena, nego nemam više tako male zjelice. A to je zjelica baš... Meni napravila, ne, u tanjuru, ajde. Dobro.
kaj sad? Ne, ti ćeš ovom dobiti. Odlično. A pomogući ću nam stikati perezu da ne bi palo. Dobro. I tako, ljudeki moji dragi, eto, šta drugo reći? Ovo je sad opet puno. Šalica mlijeka i cijelo mlijeko smo potrošili. Imamo još jedno kremu. Imamo... E, samo malo, mislim da bi trebalo... Ovo čudo za... Kamenca. Kamenac možeš očistiti sa octom. Da sad vidjet ćemo šta će biti. A drugo gledam u čemu tu god. Možeš ovo malo u mlančiću, gled. U čemu gremo vodu. Pa nije to neki veliki problem, ali... Izli vodu, opriši. I dobro. I tako. Nisam ti neki veliki sitničar, da sad to mora biti po PS-u. Dobra, kaj sam da vi u školi jeli? Pa u školi više nije za školsku djecu čokolina. Dobar, ti si onda u školi jela, jesi ti jela kao u prirodnu hranu? Oh, šta je bilo u školi, više se ne sjećam. A jeli smo različite, bila je i čušpajza i... Da ti budem iskren, već kad pričamo samo o tom čokolinu, meni se počelo malo jest čokolino, čokolino medalino, makar se ja ne bi ljutio. Ovo je čak dobro. Ne bi se čak ljutio ni da me posjeti neki medo. Medo. Medo, da dođe neki medo. Sad ćete vidjeti kako Gordana to lijepo uredno miješa. Eto tamo iza onog bijelog lonca Gordana miješa i miješa i stalno miješa. Dok se ne dobije određena smjesa. Eto ga. Ja sam kao mala curica imala jednu porculansku zdjelicu sa kravicom u kojoj se radila čokolina. I nije bilo ovakvih slučajeva da ide van. Je to dosta duboka zdjelica bila i u njoj se lijepo moglo raditi. Da. A ne ova mala zdjelica. Pa čuj, Bože moj, gle. Sve u svemu. Znaš kako se ona kaže? Koristiš ono što imaš. Tak da... Čak je i konzistencija dobra. Pa radili smo po propisu kako piše. Niti je više, niti je manje bilo ovoga. Da. Pečnica velikih čokolina. I 200 ml mlijeka, ohlađenog na 50 stupnjeva. Ovo ide unutra. A tu se stavlja drugim dijom.
Eto. Sad će i... Kao što čujete, radi bolje, ako se čuje. Če nam mora se čet, naravno. A možda i ne, ali ja perem, vidite i sami. Sjelicu, da ne ostane... Prljava. Da. Sad ću ja, kao master šefu, što kažu. Gordana, imaš 3 minute do kraja. Mješala, dobro. Eto ova bijela posuda. I te će papati ja. A ova siva posuda je, to će papati moja gogici. Moja gogica. Evo ona još malo to miješa. Evo da vidite i ovo. Ovo ničem. Tako je. Isto kao što se i ovu prvo hladimo. Dobro. Polako. Tako. Eto, dragi naši, mi ćemo ovaj set videa... Završiti dok se ohladim neko i dobro nalijem unutra. Da. A mi dok će... Dok izmiješam, ja ću sve raditi kao što sam rekla pred vama. Tako je. Čekaj, gdje ćeš ti miješati tamo? Tu ću, da me se vidi. Ne mogu tu, ali mogu zato ovdje. I koristimo mlijeko Veroniku. Tako je. Ovo je ništa, ovo je... Znači, kupili smo mlijeko pasterilizirano, što se kaže, u mljekarama Veronika koje postoje u Zagrebu i... Valjda, s tim županijama, to ne znamo. Evo, sad će Gordana polagano. Ne, još se nije ohladilo. Dobro. Na određenu temperaturu koju treba. Dobro. Da, počela si priča da si jela u školi. Pa bilo je i tijesto sa mljevenim mesom i tijesta sa različitim dodatkom. Bilo je, znači, moglo se... Sa šećerom, sa kažem spesom, sa makom i tak. Uglavnom imali smo dobre kuharice. Koje su ja mislim još i dan danas ovoga na svom radnom mjestu u školi moje. A koja ti je bolje, gdje ti je bila bolje, u srednjoj ili u osnovnoj? Pa dobro, svaka na svoj način. U srednje na svoj, u osnovu meni je srednja bila bolja, jer sam bio opušteniji, mogao sam svugdje sam. A osnovna kao osnovna, i ono, više manje smo ono, ne znam, svi smo bili pod strogim nadzorom. Srednja mi je baš bila ono. Da. Tako da ono... Eto, nadamo se da ćemo moći krenuti sa našim izletima, vlogovima ponovo i da nismo stalno u kući i da stalno po kući ne snimamo jer malo mi je već toga i dosta. Volio bi otići sa svojom dragom suprugom malo neki izlet, ne sad ne znam što, ali ono, kad četvrti, peti mjesec da počnem, pa ćemo neki piknik organizirat, pa kartanje u prirodi i naravno... To sve ovisi o tome što će doktor odlučiti. Da, to sve ovisi o doktoru, ali ovisi o trudnoći, jer onda će Gordana biti u visokoj trudnoći i na to moramo jako, jako dobro paziti.
jer najvažnije da nam bude budući život malog bebača na prvom mjestu. Eto, da se mi ne zadržavamo na toj temi, Gordana nešto već radi. Ne, ne radim ništa još, jer se još nije ohladilo kako treba. Još nije se ohladilo, da. Eto, ne znam, ako ste vidjeli video koji je izašao jučer, a bila je, molili smo krunicu. Danas. Jučer, jer ovaj video ide sutra. I tako. Nadamo se da se vam svi videi lijepo sviđaju i vidimo po pogledima, vidimo i po minutaži i eto, mi ćemo nastaviti dalje svojim putovanjima. A mi ćemo ovaj video... Još ne. Ili još nisam do kraja napravila što trebam. Nećemo još zapraviti. Mi ćemo napraviti stanku i vraćamo se kad budu stvari... Pa čekaj da promiješam, da stavim mlijeko i promiješam čokolinu. Dobro. Eto ga, dragi naši. Evo, naši, ovo se konačno mlijeko stemperiralo do 50 stupnjeva. Evo, sad ćete vidjeti točno što Gordana radi, ako niste vidjeli u prvom setu. Znači, uljeva... Ja ne znam to raditi s lijevom. Ne znam, s lijevom miješati, moram desno. Tako je. Evo, ja ću vam malo zoomirati sliku točnije. Da vidite stvari. Evo ga. I to smo riješili. Sad ću još ovo pomiješat. Evo ga, kao što Gordana, znači miješa mlijeko i čokolino prah. Čokolino. Evo i... Nezgodno miješati. A dobro, Bože moj. Jer nije u onakoj tijelici u kakvi bi trebalo biti sam. A dobro, gle. Možeš mrvicu dodati čokolina ako hoćeš. Ne. Jer vidim da ti se pari iznutra. Pusti se, pusti se još. Znaš. Hladi se, kak se hladi mlijeko, tak se pusti čokolino. Ne treba, sve je po propisu dodano. Pečnica unutra ima velikih, ne treba još dodatno dodavati. Dobro. I, da li je to u redu? Eto, dragi naši, još malo će nam pomiješati i onda ćemo kušati da vidimo to čokolino ko nekad što je bilo. I to je to. Vidite kako izgleda čokolino. Ja sam malo što bilo pre više vruće mlijeko. I sad mi se ne može nikako ispustiti. Mlijeko mlijeko. Da ga malo pustiš da se hladi. Možda i da vrste mlijeka.
Možda ide vrste mlijeka. Ono je bilo drugo mlijeko. Druga vrsta mlijeka, a ovo je druga vrsta mlijeka. Ovo je drugi proizvođač. A dobro, ništa, promiješala ga jesam. Eto, mi se vidimo na jelom. Da. Eto, dragi naši. Dobrodošli natrag. Isprobavanje. Da mi probamo ovo čokolino. Mislim da ovo se čokolino neće kod Dražena izgleda mlijekom. Jedo mlijeka. Neće se nikako zgusnuti. Da ti znaš kaj, ja ti budem iskren, tako se mi čokolino nekad ne znam. Da, dobro, evo ga. Čak se održao i pokus. Eto, dragi naši, čokolino je super. Gordana ga je stvarno lijepo stupila ili promiješala. Da, kažem, meni je malo kao krupnije. Meni se valjda malo mlijeko previše ohladilo. Da. A ja se pak sjećam ovakvog čokolina. Kako? Ovakvog. A ja, meni moja mama uvijek ovakva pravila. Uvijek. Čuj, dobro, aj hranimo. Da. A neko radi gušće, neko radi rijeđe. Da. To sad već zavisi od ukusu. Prodobno je, nije loš. Glavno kaj je je. Eto, s ovim videom, kao što smo najavili u prvom serijalu ovog videa, otvaramo sad, malo ćemo se posvetiti najmlađima. To su znači dječje igre, bit će čovječe na ljutice, bit će Uno. Možda ste čak i jednu igru vidjeli za doček nove godine, to se zove kako se zove. Trivial Pursuit. Tako je. Čujte, mogu vam reći da je čak i poučna igra. Ono, ima prirodno društvo, ima tako sve radi. I nauči se nekih stvari. Tako da... I tako. Eto. Što drugo reći? To je to. Dobro, nadam se da ne čujete susjeda opet zabija čavle u zemlju. Susjeda je ispod nas. I tako. Eto. Draga suprugo ili draga moja velika ljubavi, napravila si ovo. Evo ga. Nije uopće. A da vam pravo kažem, evo mi smo upravo sad ih pred vama već dali. Da. Moram je zaštititi i reći. Upravo to je smiješ. Inače ovoga... Da. Vrijeme kad mala djeca idu spavati. Tako je. Naša... Poslije papice. Tako je. Naša beba će kad bude popapala čokolino. Ići sa tatom ili sa mamom u svoj krevetić. Ili će ići u zajednu naš. Ili će ići u svoj kinderbet, vidjet ćemo. I onda idu fajti si. Ništa, mi se vidimo u idućem videu. Zato da nas zapratite, šerujte, komentujte. Vidjet ćete onda naknadno šta će biti u videu od dječje hrane. Da li će biti čokolino, da li će biti limonada, da li će biti frutolino. Eto, ispod ovog videa slobodno napišite
u komentarima. U komentarima što bi nam vi preporučili za naše prvo dijete. Ili koju vrstu hrane, koju vrstu hrane da li bi bilo dobro da ga da za doručak recimo svako jutro jedemo, što je rekla Gordana, eurokrem, ja kažem eurokrem, ne onaj, kako ti to već kažeš, to je isto proizvod Podravke linolada, da linolada, ja kažem eurokrem zato što sam jako klinac recimo kupovao to u staklenu čašama i za crvenim čepom i na jednoj strani je bio čokolada, na drugoj vanilija, tak da on. A eto, pišite nam. Nije nego mlječno i sa ovim, obično su ti sa mlijekom i sa, ne sa vanilijom. A bijela, ne znam kako. Mliječni dio, mliječni i sa ovim. Čokoladom, da. Eto, liječnjacima. Da, eto, moja draga supruga me ispravila. A čujte, ko bi se sjetio sad iz mlađih dana, a mi se vidimo iduće milje. Zato, mobitele u ruke, kompjutere, tablete, pametne uređaje, lajkajte, šerajte, komentirajte, pitajte, mi smo tu, imate naš Instagram. Evo, tražimo i vaš savjet, od vas malo koji ste gospođi iskusnije. Tako je. Koji ste možda već i bake. Da. Pa recite nam što bi bilo dobro, evo, mi smo savjetujte nas u komentarima. Tako, mi smo prvi put jedan drugi roditelj, zapravo mama i tata, tako da, ono, znamo osnove, a sad, a Bože moj, budemo se snaći, nije to nešto tako teško i što se tiče bebača, ja sam tu za njega i 24 sata, 7 dana u tjednu i 365 dana u godinu. I Gordana je tu i tako da. Jedno drugo smo tu, što god da je sa bebačem, ja sam uz njih i neću ih napuštati, što god da je s bebačem, borit ću se jer ipak sjetite se na rečenice, to je dijete ljubavi, koji su zaboravili. Da. To je dijete ljubavno. Da, zato dijete nije krivo ako se rodi onako kako vi niste željeli, morate ga prihvatiti. Ipak, on je vaša krv. I zato bi bilo najbolje da tata i mama budu s to dijete i da ga zajedno podižu. Jer dvije glave su pametne. A zato, bacite lajk. Evo, dragi naši, to bi bilo sve za ovaj video. Kao što sam rekla već, bit će još dječje hrane, bit će još podravkinih proizvoda.